Nalazimo se ispred Tehničke škole Nikole Tesle u Vukovaru i u sklopu projekta opremanja robotičkog elektroničkog kabineta financiranog od Zaklade Novo sutra došli smo na ideju da izradimo e-vozilo. U izradi su sudjelovali profesori i učenici Tehničke škole Nikole Tesle Vukovar i vanjski suradnik koji je bio zadužen za strojarski dio, odnosno izradu rame. Tijekom samog procesa izrade učenici su upoznati sa instalacijom ovakvog vozila, povezivanja dijelova uređaja, izrada same baterije, znači sami ćemo u školi izraditi svoju bateriju za ovo vozilo. Također su istodobno osviješteni o prednostima korištenja ovakvih vozila u svakodnevnoj uporabi. Vozilo ima prednji pogon, motor od 1 kW, baterija je 48 V, kapaciteta 20 Ah, što daje 1 kWh energije, što znači da bi se, ako se puni preko noći, napunio za nekakvih 50 do 60 lipa i istodobno može preći, odnosno maksimalni domet mu je 40 km. Vozilo će se koristiti za edukaciju učenika iz područja e-vozila koja su danas sve više zastupljena, popularna i da učenici stiču nove vještine i znanja iz ovog područja.